Dobar vam dan, poštovani. Vrijeme je za vijesti Osječke televizije. Premijeri Hrvatske i Mađarske Andrej Plenković i Viktor Orban u Osijeku su svečano otvorili novu zgradu učeničkog doma Prosvjetno-kulturnog centra Mađara. Investiciju vrijednu 10 milijuna kuna financirala je Vlada Republike Hrvatske, a novi učenički dom u Gadskoj ulici moći će primiti 48 učenika u 26 soba uz sve popratne sadržaje. Hrvatska zajednica u Mađarskoj već ima 4 takva doma, a ovaj osječki prvi je učenički dom u Hrvatskoj namijenjen učenicima koji nastavu pohađaju po takozvanom A modelu. Vrtić, osnovnu ili srednju školu u sklopu Prosvjetno-kulturnog centra Mađara danas pohađa 115 djece, a kako većina njih nema prebivalište na području grada Osijeka, nema sumnje kako će ovaj dom, koji će s radom započeti od nove godine, vrlo brzo popuniti kapacitete. Završetak međunarodnog cestovnog koridora 5C vrijednog 700 milijuna kuna, obnova zračne luke Klisa, izgradnja podvožnjaka na željezničkom prijelazu preko Osječke ulice Svetog Leopolda Bogdana Mandića vrijedna 95 milijuna kuna, te općenito gotovo milijarda kuna ulaganja u prometnu infrastrukturu na području grada Osijeka bile su najvažnije teme sastanka župana Osječko-baranjskog Ivana Anušića s ministrom mora, prometa i infrastrukture Olegom Butkovićem, te čelnicima Hrvatskih cesta Josipom Škorićem i Hrvatskih autocesta Borisom Huzjanom. Gradu Osijeku namijenjena je gotovo kompletna obnova voznoga parka gradskog prijevoza, a to je nabava novih autobusa i tramvaja ukupne vrijednosti 250 milijuna kuna. Posebna je vrijednost ulaganja što su gotovo svi projekti financirani iz europskih fondova. Mjesec dana prije kraja kalendarske, a time i proračunske godine, Osječko-baranjska županija odlučila napraviti još jedan rebalans proračuna. Planirani proračun od 951 milijuna kuna tako je povećan za 2,4 i sada iznosi gotovo 954 milijuna. Najveće povećanje je od poreznih prihoda, kao i iznosa kojeg će vlada uplatiti županiji za tretiranje komaraca. Najveće smanjenje odnosi se na sredstva namijenjena za gradnju srednje škole u Donjem Miholjcu, koja je prebačena za iduću godinu, a samim time i sredstva koja su u županijski proračun trebali uplatiti grad Donji Miholjac i nadležno ministarstvo. Na 25. sjednici županijske skupštine pitanja su postavila samo 3 vijećnika, a ona su se odnosila na suradnju s gradom Osijekom, lift u domu zdravlja u Đakovu te početak rada ambulante za fizikalnu terapiju u Belom Manastiru. U sklopu bogatog programa obilježavanja Dana grada Osijeka u ponedjeljak 2. prosinca najzanimljiviji događaj zasigurno će biti službeno otvorenje Edukativnog i informativnog centra mladih Stara pekara s trgom Vatroslava Lisinskog u Tvrđi. Projekt vrijedan 62 milijuna kuna dovršen je prije ugovorenog roka, a od veljače iduće godine smještani i ugostiteljski kapaciteti zgrade bit će dani na upravljanje Hrvatskom ferijalnom savezu. U sklopu Stare pekare nalaze se i prostori namijenjeni prvenstveno kulturnim sadržajima, koji će pak biti stavljeni na raspolaganje udrugama i institucijama. U sklopu svečanog otvorenja građana očekuje i vođeni obilazak zgrade. Sam trg u punoj će funkciji biti već za koji dan, jer bit će to jedna od lokacija održavanja adventa u Osijeku. U nastavku sport. Košarkaši vrijednosnica Osijek zaključili su svoj ovosezonski međunarodni put domaćim porazom 65-75 od češke momčadi Sluneta u petom kolu skupine europskog Alpe Adria Kupa. Trener vrijednosnica Osijek Domagoj Kujundžić tijekom susreta koristio je velik broj uglavnom mlađih igrača, pa su zaigrali svi osim ozlijeđenog glavnog razigravača Lovre Bašića. Brokeri su odigrali dobro u obrambenom dijelu, ali je ovoga puta zakazao napadački učinak, pa su postigli samo 65 poena, što je njihov najslabiji učinak ove natjecateljske sezone. Osječki se košarkaši sada potpuno posvećuju domaćem prvenstvu, u čijem će 10. kolu u subotu 30. studenog u maloj dvorani Gradski vrt od 17 sati ugostiti Riječko Škrljevo. I na kraju prognoza vremena. Petak nam donosi umjereno i pretežno oblačno vrijeme, mjestimice uz povremenu kišu. Najviše suhih i sunčanih razdoblja očekuje se u Istri te u sjeverozapadnim i središnjim predjelima. Diljem zemlje će puhati slab zapadni i jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretat će se od 3 do 8, dok će najviše dnevne biti između 9 i 13 Celzijevih stupnjeva. U vijestima toliko. Opširnije o svemu donosimo u našem dnevniku u 18 sati. Do tada lijep vam pozdrav!